Čekamo uskoro i izjavu predsjednika države Zorana Milanovića, koji je također o ovoj temi govorio dosta u javnosti. Vidjet ćemo kako će on prokomentirati ovo konačno izvješće za koje je zaduženo bilo Državno odvjetništvo. A s nama je i naš prvi gost, to je Davor Ivo Stier, saborski zastupnik HDZ-a, bivši ministar vanjskih poslova. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Je li vama sada nakon ovog izvješća sve jasno? Imate li možda neke upitnike oko ove letjelice koja je pala evo više od mjesec dana u Zagrebu? Pa nešto jasnije je. Glavni upitnik ostaje naravno da li je to bila meta, ko je to poslao, ali to je možda nešto što ćemo tek možda nakon ovoga rata do kraja saznati. Mislite da ne prije? Znamo da ono što je bilo čudno od početka, kako je ta letjelica preletjela preko dvije članice NATO-a i završila u konačnici u Zagrebu. Pitanje tko je tu zaspao, je li trebao reagirati na to, nije trebao. Dakle, neki odgovori se doista traže i od naših, primjerice, susjeda Mađara, ali i od samog NATO-a. Pa, mislim, vlada je dala da se napravi ovo izvješće. Mislim da je ono sada obavljeno, time je jedna faza završena. Imamo sada jednu točnu informaciju o tome što se dogodilo. Naravno, znate da je bila i komunikacija s NATO-om. To je potrebno i potrebno je tu komunikaciju razvijati i dalje. Što se tiče političke razine, ja ne bih ulazio u stručnu jer za to nisam kompetentan, ali što se tiče političke razine, mislim da postoji tu sigurno jedna odluka da se mora razvijati i dalje oružane snage, pa i u ovom protuzračnom segmentu. U tome čini mi se da postoji konsenzus različitih, dakle svih političkih snaga, da se treba ići u tom smjeru. To je ono što je na razini politike. Naravno, kažem, ima jedna stručna dimenzija, ali to prepustimo stručnicima. Jasno, ima tu dosta politike, ali baš kad je riječ o ovoj letjelici. Dakle, možemo jednostavno možda pretpostaviti da je ta letjelica ipak stigla iz Ukrajine. Može biti zaista da je pitanje splet nesretnih okolnosti ili grešaka. Mislite li da u takvim okolnostima gdje trenutno strašan rat se vodi u Ukrajini, da bi mogli dobiti odgovor na pitanje je li to bila na kraju letjelica čiji je vlasnik Ukrajina? Premda je ona sovjetskog porijekla, znamo iz još doba Varšavskog pakta. Više je bilo takvih dronova koji su pali na nekim članicama, na teritoriju nekih članica NATO-a. Naravno, ovo je možda poseban zbog toga što je u gradu, u Zagrebu i evo, hvala Bogu, nije bilo žrtava. Ali po tome je sigurno posebno. Ali bilo je i drugih takvih dronova i sigurno to legitimno pitanje, treba se ustrajati u tome. Ono što kažem, možda objektivno u ovom trenutku će biti teško imati dokaze o tome. Prema tome razumijem i kada se daju određeni briefinzi da se ne želi izlaziti sa nekim tezama, a za koje se nema konkretne nikakve dokaze. Dakle, pričekajmo onda da se i dalje ide u tom smjeru istrage do nekog konačnog odgovora. Dobro, ali Je li po vama se nekako čini logično da nekako najvjerojatnije da je možda... Evo, ali kažem, mislim da nije mudro ulaziti u špekulaciju oko tako ozbiljne teme. Dakle, da, mogući su različiti scenariji, ali kažem, to jest jedno legitimno pitanje i treba se ustrajati da se dođe do kraja i do odgovora. U ovom trenutku objektivno izgleda teško doći do takvih dokaza da se točno zna ko je i s kojom namjerom uputio ovaj takav dron. Dobro, čisto zbog građana i javnosti, je li trebalo zapravo što manje komunicirati uopće o nekakvim, što se moglo dogoditi ili neka prerana saznanja koja je onda i premijer, ali i ministar podijelio s javnošću, jer kad vi kažete da je bila aviobomba, naravno da onda svi pomišljaju na nekakve TNT eksplozive, vojne eksplozive koji ipak nisu napravili na samom mjestu događaja takvu štetu i zapravo cijelo vrijeme ovih mjeseca danas smo živjeli u nekakvoj ne zabludi, ali u nekom određenom strahu. Pa, iako ja naravno nisam u poziciji da imam sve informacije, ali pretpostavljam da kada je premijer dao izjave, dao je na temelju ono što je od struke dobio u tom trenutku, ali je naložio zato da se napravi temeljita istraga. Danas smo vidjeli te rezultate. Mislim da u tom segmentu je on učinio ono što je morao
učiniti. Naravno, sada ova istraga dala je određene rezultate, imamo sigurno više informacija, više saznanja, ima određenih pitanja koje moramo i dalje istražiti da bi došli do konačnog odgovora. Mi se bližimo ovom 50. danu rata u Ukrajini. Ovog političkog dijela ćemo se više dotaknuti. Kako vi komentirate činjenicu da je Hrvatska protjerala 20 diplomata, od kojih su 24 Rusa, od kojih su 18 njih baš diplomati? Stigao je neki odgovor s ruske strane, čak su to i pokušali argumentirati i potkrijepiti nekim fotografijama. O kakvim ljudima je riječ ovdje u ruskoj diplomaciji, dakle ljudima koji su pomagali na uspostavi gospodarskih, turističkih veza s Rusijom i sl. To je mjera koju je Hrvatska donijela u okviru, dakle u kontekstu u kojemu nažalost odnosi nisu na onoj razini koji bi trebali biti, ali zašto je to tako? Zato što je Putin odlučio pokrenuti agresiju na Ukrajinu. Dakle, to je nažalost izvor nesporazuma i zbog čega je došlo i do ove mjere da se jedan broj diplomata ruskog veleposlanstva u Hrvatskoj i djelatnika ruskog veleposlanstva protjera. Dakle, to su učinile i druge članice i Europske unije i NATO-a. Ali uskoro ćemo čuti izjavu. To je taj kontekst, ali ne trebamo zaboraviti koji je izvor problema. Izvor je bila odluka Putina da pokrene agresiju. Čućemo u svakoga trenutka izjavu predsjednika Milanovića. Kako komentirate njegove izjave oko rata u Ukrajini? Pa čak sjećam se relativno nedavno kada smo svi bili ostali zaprepašteni. Nastavit ćemo s ovim pitanjem. Sada ćemo se izravno uključiti u izjave predsjednika države. Čućemo naravno njegove vjerojatno komentare o padu letjelice, odnosno ovom izvješću. I uključenost u tokove i u korisne trendove, a tu je riječko sveučilište dobro. Ovo sveučilište je moderno, ono u pozitivnom smislu te riječi. Ono je malo, kad ga uspoređujete sa zagrebačkim, koji ima 70.000 studenata, što su ogromne brojke, 17.000-18.000 riječkih studenata je razina sveučilišta u Americi, onih najelitnijih, po broju. Dakle, to je nekako broj studenata koji nije ni prevelik, ni premalen, koji omogućava prisutnost svih područja, polja, istraživanja manje više. I sa radošću ovo gledam, pratio sam to i kao premijer i stvari koje se događale u kampusu i evo, slušao sam sat i pol vremena da nisam niš govorio, to je rijetko. To je rijetko i sa zadovoljstvom, opet. Hvala. Hvala, ako imate pitanje. Naravno, evo, jeste li slušali možda, osim ovog predavanja danas, da ste dolazili i preskonferenciju o rezultatima istraživanja pada drona? Kako? Nisam. Nisam, ali imam suradnika koji su mi to sve prenijeli. Ja sam tome pristupio vrlo ozbiljno. Dakle, od početka stvar je ozbiljna. Letjelica, objekt od 600 tona je pao na Zagreb. Sama kinetička energija je ozbiljna stvar, može srušiti stablo, razbiti krov. E sad, ako je tu još nekakva toplinska energija, ako je tu neki eksploziv, ako je tu nekakav zbroj jednog i drugog, to je strašno opasno. Onda smo slušali od premijera, od prije svega od ministra, onda je od premijera koji se navukao, da su to nekakve bombe, eksplozivi, dakle nisi ih mogao maknuti s ekrana. Avioni su letjeli nad Zagrebom, to mu je zadnji put, dok je on držao presicu, da bi onda onog prethodnog ponedjeljka bio sastanak u vladi na koji su došli visoki vojni dužnosnici, tako da to znam, i ljudi iz Vučetića. I rečeno je da nisu nađeni tragovi eksploziva. Postoji 10 svjedoka. Što je to eksploziv? Dakle, kažu da nije privredni i da nije vojni. Ili zemaljskog porijekla. Jel to s neba došlo, mislim, ono, iz neke druge dimenzije. Dakle, ništa nije eksplodiralo. Dakle, ja sam danas, prema onome što sam kasnije slušajući čuo, imao dojam da se tu radi o nekom postupku gaslightinga, kao onom filmu, mislim da od Franka Capre, kad naprosto jedan lik, muškarac, sluđuje drugi lik i uvjerava je da je luda. I na kraju poludi. Dakle, ako nije privredni eksploziv, ako nije vojni, ako je zemaljskog porijekla, ili sa seta filmova Sergio Leonea. Možda da pitamo Clinta Eastwooda, on je još uvijek živ. Sergio Leone je umro prije 30 godina i više. Naravno da je eksplozija bila kada je... Gledajte, to je užasno neozbiljno. Dakle, zašto ovo sve skupa govorim? Sad se možemo malo izvezati. Trebalo je formirati državnu komisiju.
ovo su izvanredni događaji. To se nije dogodilo nikad i vjerojatno neće nikad. Vjerujem da neće. Ako to date DORH-u da radi, koji je za to nepripremljen, neekspertan, koji na kraju krajeva nema personalnu jurisdikciju, koga će optužiti? Protiv koga će dići optužnicu? Protiv Sergeja ili Serhija? Rusa ili Ukrajinca? Dakle, ta stvar je u kazneno-pravnom smislu osuđena na propast prije nego što je rođena. To je gotovo. Dakle, to je stvar sabora, vlade, multidisciplinarno. Ne da to radi vojna policija, pa onda jedno pričaju oni, pa onda centar Vučetić, koji je također državna ustanova, ali koji vještači u 90% kaznenih postupaka i čiji nalazi se tretiraju kao dokaz na sudu, posebno u krim postupcima. Dakle, da se onda dva tjedna zatvore i onda, nakon što se pokazalo da su premijer i ministar, nažalost, neoprezno lupetali, da bi onda danas slušali pres konferenciju, s tim ću završiti, za koju mi je, su mi trojica generala, ljudi velikog iskustva i visokog obrazovanja, rekli da ništa ne razumiju. Evo, to vam je to. Jesu li ove sve prijašnje izjave što su iznosili prijašnjih dana naštetili istrage? Apsolutno. Nema istrage. Dakle, to nije opće kaznena istraga, ali nema osobe koju treba optužiti. Razumijete? Ono što je mene zanimalo, je li u tom objektu, tom letećem tijelu, bilo trotila, TNT-a? Ako ga je bilo, koliko ga je bilo i je li to punjenje da bismo mogli govoriti o eksplozivu i o bombi? Jer bomba može biti i božićna, za bor. Može biti bomba vode. Je li se radilo o eksplozivu koji bi, recimo, 50 kg Sušačku gimnaziju pretvorio u prah i pepeo, ili bi je samo oštetio i razbio par prozora i dio krova? To je ta razlika. Dakle, prve izjave su govorile o 50 kila trotila. 50 kila trotila razvali zagrebačku Mamuticu. To je 10 tenkovskih granata i više. U jednom. Na kraju eksploziva nema ni privrednog, niti vojnog. Kojeg ima? To je to. Mislim, sve u svemu, to je sad 10 dana ili 2 tjedna bilo peglanje neopreznih izjava ministra i premijera. Ja sam ih pozivao među vremenu da nam nastave tu priču, dakle. Da nastave priču. Zašto su odjednom prestali govoriti? Mislite li da su se zaletili u samom startu? Pa to govorim od početka. Pa od početka govorim i molim ih da šute o tome. Jer je to istraga, jer sam čuo jednu priču od vojne policije i od obaveštajne pukovnije, i onda drugu priču, neformalnim, ali vrlo provjerljivim kanalima, od Centra za kriminalističke vještačenje. Vjerujete li vi sad ovome što je danas rečeno na predstavljanju? Što je rečeno? Da nije zemaljskog porijekla. Šta je rečeno? Pa kažem vam da vojni profesionalci, ljudi ogromnog iskustva, ne kuže što se tamo govorilo, jer se nije govorilo ništa. Dakle, govorilo se na način da premijer ne ispadne budala. On nije budala, neki drugi jesu. Ali moraju paziti šta govori. Niste se oglasili oko onog ustaškog trabunjanja u Splitu? A šta je to bilo? 10.4. Dakle, izaslanik ministra Medveda je na obljetnici kazao da zapravo ne bi bilo Hrvatske države da nije bilo 10. travnja 1941. Pa mislim, gledajte, znate moje stavove, mislim dosta je više tih gluposti. To prije svega nije točno. Dakle, to je potpuno promašeno. To čak nije vrijednosno pitanje. To nema veze sa modernom hrvatskom državom. Treba li ministar pažljivije birati koga će poslati kao svojeg službenika? Pa on obično pažljivo bira, tako da me čudi. Vjerojatno ga je poslao samo tamo da položi cvijeće i da se rukuje, a čovjek je vidio kameru i pomahnito. Nakon Okučana ste vrlo jasno reagirali nakon Zadra. Pa ajde, neka sad reagira predsjednik vlade. Ajde, ću ja svaki put reagirati. Ja sam rekao što sam imao, ja više te ljude ne mislim proganjati. Ja sam uputio poruku i ljudima iz HOS-ove Bojene da malo razmisle o tome. Dakle, nećemo se sad stalno psovat, pljuvat, mislim, ono, proganjati jedne druge. Mislio sam da će se nekako elegantno, džentlmenski izvući iz te priče, tim više što su to ljudi koji su se hrabro borili za Hrvatsku, ovi iz Splita. A šta im trebaju te političke parade koje polako već, kako da kažem, imaju svojstvo da kopne. Dakle, to za neko vrijeme više niko ozbiljno neće shvaćati. Koliko god se radilo o strašnim stvarima od prije 70 godina. Znači, hoćete reći da je bolje pustiti da se to polako samo od sebe riješi nego mijenjati... Ne, to se rješava samo od sebe, ali za to trebate odlučnu vlast. Ne, moji razgovori sa Plenkovićem
još od 2015. 16. u televizijskim debatama su se svodile na to da je on izbjegavao odgovor, da sam ja čitao citate presuda Ustavnog suda, ja više nisam premijer, prema tome neko gospodin to izvoli riješiti. Želite li komentirati rekonstrukciju vlade? Ne, ne želim komentirati jer ne vidim šta bih komentirao. Vlade se rekonstruiraju tako da se odluka koja je donesena iza zatvorenih vrata, to nije nikakva, dakle, masonerija, dakle, donosi se iza zatvorenih vrata i priopći javnosti. Ovaj način dovodi do duboke traumatizacije svih ministara i ljudi koji rade s njima. Ja neću reći da im ne bi bio u koži. To je njihov izbor i to je njihova koža. Njihova stvar. Ali ne vidim kako ovo doprinosi učinkovitosti vlade, pa ako hoćete nekakvom miru ljudi koji rade u toj vladi. Dakle, makni ministra, promijeni ga, reci to, napravi odmah i nastavi raditi. I ne ide niko u zatvor, dakle, niko nije kraj života. S obzirom da ste nekoliko puta prozvali ministra Banožića, jeste li za to da on bude jedan od njih smijenjen? To sam vam već govorio, o tome ću odlučiti premijer. Ja volim raditi s ljudima koji imaju malo pameti, nešto morala, koji poštuju zakon. Mislim da to nisu previsoki kriteriji. Jeste li možda pratili slučaj mladog rukometaša koji je ubijen? Ne detaljno, nažalost, čuo sam za tu tragediju i vjerujem da će istraga dovesti do krivaca. Mislite li da ima tu zataškavanja, pošto su prve informacije govorile o tome da je umro prirodno smrću, kasnije politički povezan s nekim? Ne usudim se to komentirati. Mislim, mi toliko daleko ne usudim. Prema tome, evo, danas smo saznali, dakle, da ova letjelica je ili nije zemaljskog porijekla, možda je proviđenje u pitanju. Sad je već prošlo nekoliko tjedana. Da, dakle, u njoj očito nije bilo eksploziva, to je potpuno očito, koji bi mogao raznijeti ovu zgradu. Evo, to je bitno. Kad 6 tona željeza na nekog padne, to je strašno. Ali kad je u tih 6 tona željeza 50 kila trotila, to znači da ono, se cijela rijeka trese i da jedna ogromna zgrada ide k vragu. Ne, to je razlika. I to je priča koja se prodavala na početku, da bi onda gospoda ušutjela i smišljali 2 tjedna kako će koordinirati preskonferenciju na kojoj nećemo saznati ništa. Malo prije ste DORH spomenuli kao da je nekompetentan za ovu stvar. Naravno, zato što ovo nije kazneno djelo tipično. Dakle, za ovo nitko nije potpuno kompetentan, pa vidite, mislim, s kojim problemima se susrećemo. I ova istraga neće voditi do podizanja optužnice i do progona, do kaznenog progona i presude protiv odgovorne osobe. Tome DORH služi. DORH, dakle, za 99,9% predvidivih situacija. Ova situacija je u onih 0,1%. Svaki 100 godina, vjerojatno. Ako zemlja nije u ratu, onda svaki dan. Možete li komentirati na oružavanje susjeda? Mogu, Srbije. Pa ja ne znam ko će njih napasti. Dakle, njihov novac, njihove odluke, njihova stvar. Oni nisu članica NATO-a, to ne žele. Ostali su bez patrona preko noći, dakle, to je jedno vrlo traumatično buđenje. Jedan mamurluk, vjerojatno. I sad kupuju nekakve kineske sustave koji su kopija ruskih sustava, vjerojatno za klasu slabiji. Ali šta će s tim? To ja ne razumijem. Dakle, Hrvatska ih neće napast. Amerika ih neće napast, ako ih napadne, to im ničemu ne služi. Mogu srušiti opet 2 aviona i biti ponosni na to, ali tako se ne dobijaju ratovi. Rat je puno veća i krvavija i obuhvatnija stvar. Tako da mi nije jasno kakva je to politika. Ja ih ne osuđujem, gledam i čudim se. Hrvatska je u NATO, Srbija nije. Dakle, fučka se meni, dok god Hrvatska ima tu vrstu zaštite, jer smo radi toga ušli u NATO, će Srbija imati 2 ili 3 MIG-a ili nekakav sustav zemlja-zrak. Ja samo gledam i divim se političarima kako građanima prodati tako trulu priču. To košta. To košta, a ne čini razliku. Jer kad ovdje sagradiš kampus i novu bolnicu, to košta, to je razlika. Kupiš, ne znam, za 1 milijardu kuna nekakve protuzračne sustave koji ti neće promijeniti kvalitetu života. Nećeš biti sigurniji. Dakle, to je obrambeno sredstvo za zaštitu od napada s koje strane? Hoće ih napast Rusija? Ne. Amerika? To ti ništa ne znači. Hrvatska? Neće. Ne. Srbija se mora odlučiti, ali vrlo jasno, gdje pripada. Oni su neki dan glasali za izbacivanje Rusije, isključenje Rusije iz članstva Komisije za ljudska prava UN-a. Dakle, nisu bili suzdržani. Glasali su da se Rusiju izbaci.
to je kopernikanski obrat. Ako je to početak jedne nove politike, ovo ne govorim zato da ne pakostim Rusiji i s tim stvarima se želim baviti što manje, ali mi je drago ako je moj susjed progledao, ako će konačno biti pripadnici zapadne zajednice naroda i država, ne moraju biti u NATO-u. Hrvatska je u NATO-u, bit će, neće izlaziti. Ali događaju se vrlo, vrlo ozbiljne stvari u Europi. Recimo u Francuskoj će vjerojatno, ja se nadam, predsjednik ostati isti, ali neće dobiti glasova koliko je dobio prije 5 godina, dobit će manji postotak. A protukandidatkinja će prema anketama dobiti 45%. 45% građana jedne stare demokracije, koja je to bilo i u vrijeme Hitlera, dakle nisu nikad pokleknuli, tih 45% glasa za Le Pen, koja Francusku, kako najavljuje, bi, da je predsjednica, kada bi postala predsjednica, izvukla iz NATO saveza. Pa makar i u onim razmjerima kako je to napravio De Gaulle, dakle samo izvojene sfere. 45% Francuza to odobrava. Prema tome ne misle svi isto. Nemaju svi iste vrijednosti, nemaju svi isti pogled na svijet i odnose među državama. To je puno kompliciranije i svoditi vanjsku politiku na dva pokliča infantilno. Kao i naš ministar vanjskih poslova koji je razočaran Merkelicom. Gledajte, ja sam razočaran Hegelom. Nakon svega, ali ja nisam Hegel. Doviđenja. Odgovorio je dakle predsjednik države na niz aktualnih pitanja prema očekivanju i njegov komentar dakle na današnju preskonferenciju DORH-a gdje smo čuli što se zapravo dogodilo. On kaže nismo čuli ništa, nikakav zaključak. Uglavnom uvjeren je da nije bilo nikakvog eksploziva i da je ova danas preskonferencija DORH-a poslužila za peglanje izjava koje su u posljednje vrijeme davali premijer i ministar obrane. S nama i dalje saborski zastupnik HDZ-a, bivši ministar vanjskih poslova Ivo Štir. Komentirao je predsjednik države i zapravo sve važne promjene koje se događaju ne samo kada je u pitanju istok Europe i Ukrajina, nego i naše najbliže susjedstvo. Kako vi gledate upravo na Srbiju i na upravo ovaj manevar sa kupovinom kineskog oružja? Doduše treba naglasiti da se takvi poslovi dogovaraju prije i da to nije sada uzrokovano ovim ratom u Ukrajini, ali vidi se da tu zapravo Vučić taktizira, neko je rekao da je do sada sjedio na dvije stolice, dakle između Europske unije, s druge strane Rusija, a sada je tu i Kina. Ovo je trenutak kada Srbija mora donijeti odluku. Dakle, ako želi ući u Europsku uniju, a kaže da želi, on je kandidat, ona je u postupku, u pregovorima, to znači da želi biti dio političkog zapada. Europska unija nije nikada bila nesvrstana. Ona je i stvorena, pa i za vrijeme hladnog rata, bila je itekako svrstana. I danas je trenutak kada Srbija se isto tako mora svrstati sa Zapadom, mora prihvatiti te zapadne vrijednosti i vanjsku i sigurnosku politiku, ako želi ući u Europsku. Jasno, ali što se može... To mora odlučiti Beograd. Dakle, to je na njima. Oni su suverena država, mora odlučiti što žele učiniti. Ono što nije moguće reći, želim biti dio Europske unije, ali ne želim biti dio Zapada. To je nemoguće. Dobro, ali i Europska unija, koja ona uopće tu ima instrumente kako bi ubrzala i dobila taj jasan odgovor iz Beograda, to je dakle tema koja je zapravo od prvog dana rata u Ukrajini postavljeno Srbije, jer Srbija je jedna od rijetkih zemalja u Europi koja nije podržala sankcije prema Rusiji. Točno. I očekuje se od zemlje koja je kandidat da prihvati vanjsku sigurnosnu politiku Europske unije. Dakle, to je isto tako dio pristupnih pregovora i to se mjeri u kojem postotku ste vi, ne samo u smislu koliki broj, nego i kvalitetno koliko ste vi prihvatili te vrijednosti. Naime, postoji jedna tendencija da se kaže prihvatite nas preko reda zbog toga što inače su tu utjecaj, ne znam, Rusije, Kine i tako dalje.
Međutim, ta argumentacija koja doduše ne koristi samo Srbije i neki drugi kandidati, mislim da je prilično slaba. Mislite zapad... tu i na Ukrajinu? Ne, mislim i druge zemlje Zapadnog Balkana nekada koriste to. Tu argumentaciju. Ona je slaba zato što zapadne zemlje, članice Europske unije, znaju kakav je utjecaj i Rusije i Kine. Ono što žele vidjeti je da u tim zemljama političko vodstvo, društvo općenito prihvaća zapadne vrijednosti i spreman je odupreti se. Ono što ne žele je jedan trojanski konj koji će ući onda u Europsku uniju i zakomplicirati proces donošenja odluka. Jer time ne bi ništa riješili. I upravo je ovo vrijeme pregovora trenutak kada zemlja koja je kandidat mora pokazati da je prihvatila te vrijednosti, da će sutra biti konstruktivan partner u Europskoj uniji. Zato je toliko važno da Srbija donese tu odluku. Ali kažem, to ne možemo mi izvana, to je suverena odluka koju mora donijeti Srbija. Znamo i koji je stav Ukrajine po tom pitanju, znamo da postoji također ta podrška evropskom putu Ukrajine. S druge strane, baš kada smo malo prislušali i predsjednik Milanović već ranije rekao da u Ukrajini, iako on kaže da je to jedna korumpirana zemlja i da nije vrijeme za to, ali što je onda sa statusom recimo kandidata nama susjedne BiH koja je u posebno složenoj situaciji. Vidimo, izbori bi trebali biti održani u listopadu, međutim izborni zakon, odnosno promjene i dogovor politički oko promjene izbornog zakona nisu na vidiku i jako je sad malo vremena, doista tehnički više, gotovo da je nemoguće postići neku promjenu koja bi značila dogovor. Mi snažno podržavamo europski i euroatlantski put Bosne i Hercegovine. Inače, ako hoćete, i svih zemalja, svih šest država Zapadnog Balkana, jer je to nama u interesu. Dakle, u interesu je da imamo susjedstvo koje će biti uređeno, koje će prihvatiti europske i zapadne vrijednosti. U tom kontekstu to podržavam. Ne u smislu mehanički otvaranje i zatvaranje nekih pregovora, nego suštinski da se prihvate te vrijednosti i te reforme i te promjene. Dobro, ali status društvu. Kandidata je tek jedan mali koračić. Dakle, bila važna poruka BiH da dobijete status bilo kandidata? Bilo bi sigurno važno. Ja ne vidim u ovom trenutku da postoji unutar Europske unije neka politička volja da se skrati taj put ili da se nekom prečicom isključivo zbog ove situacije, mada ova situacija mijenja donekle cijeli proces proširenja, kao što znate, jest pod jednom... U jednoj situaciji gdje on više nije u jednom trenutku polučio te transformacije u društvo kao što se očekivalo. Dakle, same zemlje koje su u procesu pregovaranja čak su imali i nazadovale po nekim demokratskim kriterijima, a isto tako ne postoji neki entuzijazam u ključnim nekim zemljama Europske unije. Međutim, ono što postoji, čini mi se, jedan pristup da se što više pokuša društva i tržišta zemalja Zapadnog Balkana približiti Europskoj uniji. Tako da možda ne državne institucije, ali da građani tih država mogu imati jedan bliži pristup europskom tržištu, općenito pravima koje imamo mi koji smo građani i Europske unije. Na taj način se i odgovara na ovu geopolitičku situaciju. Ali jasno je da zemlje koje žele ući u Europsku uniju će morat proći kroz taj postupak koji je prošla i Republika Hrvatska. Dobro, ali kažem, složena je politička situacija u BiH. Mislite li vi da je Milorad Dodik glavni remetilački faktor u BiH? Vidjeli smo, Velika Britanija uvela sankcije, Europska unija to nije. Očito da tu postoji nemogućnost nekakvog političkog dogovora i tu je zanimljiv stav isto je vaše stranke u Europskom parlamentu. Znamo kada je bilo glasanje o amandmanu, zastupnici HDZ-a bili su protiv toga da Europski parlament koji je na kraju
ima, naravno to su neobvezujuće odluke kada je u pitanju zaključak odbora pojedinog, ali ipak su bili protiv toga da se uvedu sankcije, što je zbunjujuće s jedne strane. Koristili ste jedan termin koji je, čini mi se, ključan, remetilački faktor. Što je u ovoj situaciji, možda da malo proširimo, ali vratit ću se na vaše pitanje vrlo brzo. Dakle, nažalost, imamo sada u implementaciji jedan koncept takozvanog ruskog svijeta. Dakle, jedne sfere utjecaja zbog kojeg, evo, Moskva je pokrenula ovu agresiju i želi kontrolirati što se, dakle, događa u bivšim sovjetskim republikama, nominalno suverene, ali zapravo po sigurnosnim pitanjima i drugim pitanjima ovisne o Moskvi. Remetilački faktor je pokušaj replike toga na Balkanskom poluotoku. Imamo taj jedan koncept srpskog svijeta. I ono što kada vidimo refleksije toga u Bosni i Hercegovini, apel, i ja sam ga izgovorio isto tako u Saboru, apel je liderima bošnjačkih stranaka, ipak jako su tri konstitutivna ravnopravna naroda u BiH, bošnjački je najbrojniji i time ima jednu posebnu odgovornost, da prihvate Hrvate kao partnere i u tom kontekstu onda neka dogovore i novi izborni zakon. Jer inače tu je problem. Ali samo jednu rečenicu. No. Inače ostaje, odnosno tjera se na tu neku tehničku suradnju Hrvata sa Banja Lukom, a Banja Luka tu, budimo iskreni, je ispostava zapravo Beograda. Na neki način tako se tjera cijelu Bosnu i Hercegovinu ili stavlja u kontekst tog srpskog svijeta. I zato je ono što i premijer Plenković, što vlada radi, je pokušaj da se relaksiraju odnose i da dođe do dogovora između Hrvata i Bošnjaka u BiH, jer je to put u ovom trenutku za veću stabilnost i za evropsku perspektivu Bosne i Hercegovine. Dobro, ali mi vidimo da gospodin Čović i gospodin Dodik lako pronalaze zajednički jezik, tu se i susreću i dogovaraju, odlaze se na nekakve i obljetnice. S druge strane, tog dijaloga sa bošnjačkom stranom ima pod patronatom međunarodne zajednice, kao što su trebali ovi pregovori bez ikakvih rezultata. Ponavljam, kada gledamo zašto je došlo do toga i kako, što u ovom trenutku napraviti da se promijeni dinamika u BiH, ključno je da dođe do dogovora između Hrvata i Bošnjaka. Dakle, ukoliko bi lideri Bošnjaka imali tu doista stratešku viziju, i ja bih rekao i domoljubnu, da sačuvaju Bosnu i Hercegovinu i evropsku perspektivu Bosne i Hercegovine, da je ojačaju, što Hrvatska podržava, naravno uzimajući u obzir da tri konstitutivna naroda moraju biti ravnopravna, onda ne bi od federacije pokušali napraviti isključivo bošnjački entitet, odnosno ne bi podržali jedan unitaristički koncept Bosne i Hercegovine. To u krajnjoj liniji, ako se sjećate, u onim rezolucijama Europskog parlamenta se govorilo da separatizam se mora osuditi, vrlo jasno, i tu treba to uvijek ponoviti, ali da unitarizam isto tako je problem, da se traže federalna rješenja. Kad bi se taj koncept prihvatio, onda bi bili na putu da nađemo jedno rješenje koje bi bilo dugoročno, koje bi stabiliziralo situaciju i doista onda otvorio ovaj put za jednu Bosnu i Hercegovinu koja bi bila funkcionalna i utoliko doista na putu europskim i euroatlantskim integracijama. Vrlo kratko, za kraj, dakle, izbori su u listopadu. Kažem, već smo spomenuli, teško da u ovom kratkom vremenskom razdoblju može doći do dogovora. Dogovor bi se trebao postići u svibnju, da bi izbori onda mogli biti pripremani po novom zakonu. Hoće li se onda održati ti izbori, kao što tvrde svi čelnici evropski i predstavnici u BiH, dakle, po starom zakonu? Pa sigurno nije moja uloga niti moja želja obeshrabriti i reći sad je već gotovo i nema, nego iskoristiti ovo vrijeme, ono u onoj mjeri koliko, evo, i ja mogu iz ove misije još ohrabriti i lidere hrvatskih stranaka i lidere bošnjačkih stranaka da postignu takav dogovor. Kažem, mislim da je to izuzetno važno zbog Bosne i Hercegovine, a naravno onda stabilnost Bosne i Hercegovine je nama važnost i za našu sigurnost. Gospodine Stier, hvala vam lijepo na dolasku i vašoj analizi. Hvala vama. Mi idemo na kraću stanku. Ostanite s nama, uskoro smo ponovno tu.